Koliko ste puta čuli rečenicu "nemam što odjenuti"? Upravo su tom problemu odlučili stati na kraj Mirko i Dino. Njihovom aplikacijom GoVemi svi oni neodlučni koji ne znaju što bi odjenuli više nemaju razloga za brigu. To je zapravo kao jedina aplikacija koja zapravo u 60 sekundi realno daje feedback da li je nešto dobro ili ne. I dobi se znači točan broj, odnosno postotak gdje se može čovjek reći u 60 sekundi koliko je nešto dobro ili ne. Dobre ideje uvijek se pojave slučajno. Tako je nastao i GoVemi. Dečkima je dosadilo žaljenje njihovih prijateljica da ne znaju što odjenuti, zbog čega su često kasnile na dogovor. Došli smo do ideje u drugom mjesecu i zapravo krenuli smo u petom mjesecu sa razredom ideje, odnosno sa skupljanjem tima, gdje bi onda negdje u osmom mjesecu krenuli sa realizacijom tog projekta. Kako bi dobili povratnu informaciju, morate samo snimiti selfie u svojoj odjevnoj kombinaciji i pričekati reakciju 60 sekundi. U timu koji stoji iza aplikacije sedmero je mladih ljudi, a zajedničko im je samo jedno – želja za uspjehom. Svi članovi tima je više manje šaroliko društvo koje čak nismo nemamo nijedan zajednički fakultet, nego je to više dizajn pa tehnički fakultet i tako dalje. Uporaba aplikacije nije zahtjevna, a kako bi lajkovi krenuli, za početak se treba registrirati. Samo se znači, napravi korisnički profil, znači, može staviti slika, stavi se pin, može se nešto napisati i automatski aplikacija funkcionira. I odmah se može zapravo onda slikat ili uploadat sliku s kojom se traži ovaj zapravo feedback od ljudi. Aplikacija je dostupna na svim operacijskim sustavima i ono najvažnije, besplatna je. Ipak osobiti ljubitelji GoVemija moći će kupiti i verziju premium. To će biti nekakva mjesečna pretplata u rangu od manje od $1. A ona će omogućiti korisnicima da osim samo ukupnog rezultata koliko znači, broj korisnika je glasalo i koliko im se njim je svidjelo, da se sama ta brojka razvije po određenim segmentima. Kako u svijetu aplikacija sve ovisi samo o brojevima, tako će i o uspjehu njihove ideje odlučivati odaziv korisnika u svijetu. Ja bih bio presretan kad bi imali nekoliko desetaka tisuća korisnika nakon godinu dana. Bez obzira na broj korisnika, ideja im ne nedostaje, već imaju nove planove. U nekoj daljnjoj budućnosti voljeli analizirati trendove, šta ljudi vole oblačiti po sezonama, šta je trendi, šta se ljudima sviđa i znači same te podatke plasirati i samim korisnicima, da korisnici znaju bolje se obući, da imaju više izbora šta bi mi se moglo svidjeti, a s druge strane i modnim kućama koje bi imali znači, uvid šta njihovi kupci žele obući i šta žele da oni proizvedu. Like, selfie i follow sastavnice su svake dobre aplikacije. Sigurno će i njihova ciljena publika na aplikaciju GoVemi stisnuti like.